Primus DCF je najjednostavnije i najbolje rješenje za uređivanje vaših metričkih izračuna. Pritisnite na meni, potom dokument, zatim novi, te na posljetku metrički izračun. Iz prikaza metričkog izračuna moguće je odmah raditi na vašem izračunu te unositi nove stavke izračuna pritiskom na tipku INS na vašoj tipkovnici. U prozoru dijaloga unesite tarifu, opis, mjernu jedinicu te cijenu. Zatvarajući prozor dijaloga tipkom potvrde, pojavljuje se novi prozor. Ovdje se može specificirati vrsta posla, to jest po izmjeri ili paušalno, i razne kategorije stavke. Tada se ulazi u editor stavki za mjerenje, gdje se može urediti opis stavke, retka i detalj mjera. U stupcima se mogu urediti brojčane vrijednosti ili formule. Na primjer, potenciramo našu formulu. Pomoću žute tipke na desnoj strani prozora za obradu se može pristupiti brzim opcijama korisnim za uređivanje stavki mjerenja čije su funkcije redak parcijalnog iznosa, negativan redak. Na primjer, u ovom slučaju izveo se dio na sjevernoj strani objekta, dakle, na isti se način može unijeti redak za oduzimanje prethodnih količina. Nadalje, pomoću kontekstualnog menija, do kojeg se dolazi desnom tipkom miša, se može unijeti grafikon u redak po želji. Zatvoriti uređivanje retka pomoću tipke F2. Mogu se unijeti stavke cijena iz određenog cjenika. Otvarajući cjenik u drugom prozoru, se mogu uzeti stavke i odvući u naš dokument. Kao što smo već vidjeli, po prethodno unesenoj stavci mogu se definirati svojstva ove stavke i relativne mjere u prikladnim stupcima. Sve se pripadajuće stavke metričkog izračuna automatski uzimaju u odgovarajućem prikazu popisa cijena. Odlaskom na taj prikaz moguće je jednostavno upravljati stavkama popisa cijena izravno iz tog prikaza, dakle upravljati opisima, karakteristikama ili dodavati nove stavke. Iz oba je prikaza izračuna, odnosno iz prikaza mjerenja, kao i prikaza popisa cijena, moguće ispisati dokument. Dokument za ispis se obrađuje momentalno kao što se može vidjeti iz predpregleda ispisa.
Vraćajući se na prikaz mjerenja, vidimo i ovdje pretpregled ispisa dokumenta koji se šalje na pisač. Idući dalje s opcijama uređivanja izračuna, mogu se preuzeti stavke izravno iz alatne trake liste cijena u gornjem desnom dijelu glavnog prozora. Nadalje, moguće je preuzeti mjerenja izravno iz elaborata nekog od CAD programa. Tada se jednostavno u redak može unijeti grafikon koji odgovara upravo odabranoj mjeri.